40-ak djece iz 3 zagrebačka doma nakon tjedan dana na obali kući su se vratili s osmijehom na licu i mnogo uspomena. Ljetovanje su zahvaljujući prosvjetno-kulturnoj i humanitarnoj udruzi Belot klub Velebit uz potporu grada Zagreba proveli u Dugoj uvali. Djeca su bila na ljetovanju od 3. do 9. Ovog mjeseca i bilo nam je super. Ja mogu reći super jer to su one sami potvrdili, a ja sam bila s njima tamo zajedno sa svojim odgojiteljima, stvarno nam je bilo prekrasno. Sa puno programa, kupanja, plivanja, bilo je stvarno različitog sadržaja. Ove godine smo ove djeci omogućili zimovanje i to je bilo na Plitvicama i na otoku Krku i kada smo vidjeli da to jako dobro funkcionira prvenstveno iz zdravstvenih razloga, a onda i iz edukativnih, odlučili smo se za ljetovanje. U prvom redu i u prvom i na kraju ja se najtoplije zahvaljujem mreži TV što redovito uvijek prati naše projekte, naše akcije i što je javnost obaviještena na vrijeme. Djeca su za vrijeme odmora svakodnevno sudjelovala u raznim zdravstvenim i edukativnim radionicama. Osim što su stekli nova prijateljstva, otkrili su i neke nove talente. Na primjer, imamo jednu izuzetno talentiranu frizerku koja savršeno radi i tako da velim, tu se dosta pokazalo koje afinitete djeca u stvari imaju. On se jako radi u tome upoznavanju druge djece, isto s nekima čak i ostaju dulje vrijeme isto u kontaktu, isto kad se vrate u Zagreb. Ljetovanje, kako kažu, jedva čekaju i dogodine, kako bi nakon duge i snježne zagrebačke zime mogli barem nakratko uživati u toplom moru i suncu.